Nova zvijezda na europskom medijskom nebu. Od 1.10.2013. godine pratite program Posavske televizije putem satelita Eutelsat. Frekvencija 11.262, polarizacija X-Pol, signal protokol DVB-S, fetch rate 2/3. Ma gdje bili u Europi, Posavina je s vama. Vaša Posavska televizija na satelitu Eutelsat. Nekadašnji uposlenici bivšeg poduzeća Interpret iz Vrškog krenuli u štrajk glađu. O popisu stanovništva u općini Orašje razgovarali smo sa federalnom ministricom za popis Ružom Nedić. Dobro večer, poštovani gledatelji, vi gledate Posavske vijesti. Nekadašnji uposlenici bivšeg poduzeća Interpret iz Vrškog krenuli u štrajk glađu. Upravo ovim štrajkom glađu želimo da izrazimo ogorčenost vlasti Brčkog distrikta što nam do sada nisu izašli u susret i namirili naša potraživanja za neto plate i otpremnine koje već dugo vremena tražimo. Glađu ćemo štrajkovati sve do onda dok nas ne pozovu na razgovor i ne riješe našu problematiku. Nemamo za sada još uvijek nikakvu informaciju, sutra je skupština, nadamo se da će biti riječ o nama sutra na skupštini, a što se tiče povratne informacije, računamo na petak. Mi idemo i dalje i istrajat ćemo svojim zahtjevima sve dok ne, konačno ne probudimo savjest kod gradonačelnika, vlade i skupštine da prestanu sa ponižavanjem, omalovažavanjem, diskriminacijom i svim vidovima u negativnom smislu tretiranja radnika Interpreta. Znači, kao što svi znamo da Interpret je jedina firma u Brčkom distriktu koju vlada nije izmirila i čija potraživanja ne želi da prihvati dok je za sva druga preduzeća imala sluha i ispoštovala u potpunosti njihove zahtjeve. Došli smo u ovu situaciju, to nam jako teško pada jer nismo nikad mogli da zamislimo da ćemo doći do ovog stepena. Znači, svi smo mi željni topline porodice, željni jednog normalnog života što nam ova vlast ne dozvoljava. O popisu stanovništva u općini Orašje razgovarali smo sa federalnom ministricom za popis Ružom Nedić. Što se tiče područja općine Orašje, kao i u cijeloj Bosni i Hercegovine, popis je završen 15. listopada u 9 sati na večer. Što se tiče provođenja samog popisa, nije bilo nikakvih problema, bilo od popisivača, bilo od građana. Cijeli popis je protekao u jednoj pozitivnom ozračju. Građani su se odazivali i davali potpune i točne podatke. Nije bilo neodaziva eventualno 3 do 4 osobe koje se nisu odazvale popisu. Što se tiče popisanih jedinica, u skladu sa procijenjenim podacima koje smo dobili od statističke agencije, popis je izvršen i male su razlike u procijenjenim vrijednostima i onim što je popisano. Tako da je, može se ukratko reći, da je popis prošao na najbolji mogući način. Materijali su svi pristigli u popisnu komisiju lokalne samouprave. Svi popisivači, svi instruktori zajedno sa svojim popisivačima su dostavili materijal popisnoj komisiji. U nazočnosti meni kao entitetskog instruktora svi materijali su uredno zaprimljeni, zapakirani i spremni su za slanje u Centar za brojanje u Sarajevu. Mi se nadamo da će od 20. do 24. materijali otići, što se nas tiče oni mogu otići i 21. godina. Vjerojatno ste upoznati s tim da tek u siječnju očekujemo prve rezultate službene. Pa to je točno i do tada mi ne možemo davati nikakve konkretne podatke o broju popisanih jedinica, to jest osoba, stanova i kućanstava. Međutim, možemo samo ukratko reći da se uklapamo u procijenjenu vrijednost statističke agencije do sada. Tjedni izvještaj sigurnosti za područje Brčkog distrikta donosi nam glasnogovornik policije Brčkog distrikta Halid Emkić. Pa kada je u pitanju stanje bezbjednosti na području Brčkog distrikta u proteklih 7 dana, mi ga cijenimo kao zadovoljavajuće, imajući u vidu broj i strukturu krivičnih djela i drugih događaja koji su se dogodili na području Brčkog distrikta. S aspekta kriminaliteta ukupno smo zaprimili 5 prijava o počinjenju krivičnih djela, dakle radi se o 3 prijave koje su počinili nepoznati izvršioci, a 2 prijave sa poznatim izvršiocima.
Dakle, s aspekta kriminaliteta, kada je u pitanju struktura krivičnih djela, dogodila se jedna teška krađa, dva slučaja nasilja u porodici, jedno oštećenje tuđe stvari i jedno ugrožavanje bezbijednosti. Kada je u pitanju javni red i mir, počinjena su dva narušavanja javnog reda i mira tučom, gdje će protiv izvršilaca biti podnesen zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka. Na području distrikta u proteklih 7 dana dogodilo se ukupno 10 saobraćajnih nezgoda i to 6 saobraćajnih nezgoda sa materijalnom štetom, dok je u 4 saobraćajne nezgode su zabilježene povrede lica. Kada su u pitanju povrede, 4 lica su zadobila teške tjelesne povrede, dok su 3 lica zadobila lake tjelesne povrede. U proteklom periodu pripadnici policije su u 2 slučaja pronašli narkotička sredstva kod lica i protiv isti će biti pokrenut zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka. Dana 18.10. pripadnici policije su obilježili Međunarodni dan borbe protiv trgovine ljudima, gdje su se družili sa građanima i kroz ta druženja dijelili promotivni materijal, a sve u cilju podizanja svijesti na ovaj slučaj, odnosno na trgovinu ljudima. Kada je u pitanju naredna sedmica, pripadnici policije će posebnu pažnju posvetiti aktivnostima u saobraćaju, gdje ćemo u narednom periodu pokušati djelovati na vozače koji upravljaju neregistrovanim vozilima. Danas u biti je prilici, dakle, dana općine organizirani ovaj okrugli stol koji ima za temu dakle, promjena poslovanja ili rada, dakle, naših privatnih, kao su radnih subjekata, vezano za ulazak Hrvatske u Europsku uniju, pošto je to prva godina, to ćemo danas malo o tome ćemo razgovarati. Ono što mi osjećamo, dakle, to je da u suštini, znači, za gospodarske subjekte koji se bave izvozom poljoprivrednih proizvoda, dakle, stvari se promijele, a to je za nas ovaj nažalost ovaj popriličan problem, jer evo, Bosna i Hercegovina, dakle, nema dakle sve one pravilnike i laboratorije kojim se treba potvrditi kvaliteta hrane i onda je dakle koja je dakle išla na europsko tržište i to je dakle problem za gospodarstvo općine Orašje i cijele županije Bosanske. Danas je ovdje predsjednik udruge poslodavaca koji evo, ima i proizvodnju jaja i pilenki i znači prećeg mesa i dakle on je direktno osjetio taj problem. Znači ne govorimo sad o tom režimu rada graničnog prijelaza, dakle on će se dobiti manje bitan problem, dakle da uopće hrana ne može ići preko granice u onom obimu i onom kapacitetu kako je to išlo prije 1.7. U biti ono što mi znamo sada, općenito dakle izvoz sa ovoga područja, dakle onoga što mi proizvodimo, dakle proizvodnje hrane dakle ne ide preko. Mi ćemo dakle pokušati da uključimo što više naših partnera, dakle u tu nekakvu misiju lobiranja za nove investitore, dakle mi ćemo pokušati da evo napravimo danas jednu mrežu, definiramo svih onih koji treba u to sudjelovati. Dakle, tu mislimo da je uloga poduzetnika općine Orašje jako bitna i da evo, dakle, tražimo od njih dodatni angažman da svoje poslovne partnere i svoje firme s kojima rade, dakle ovdje ovaj pokušaju dakle nagovoriti, dakle da ulože, a da onda evo dadu nama priliku da mi to podržimo. U sklopu ovogodišnjih dana općine, Centar za kulturu, evo danas organizator dječje kazališne predstave Još si zelen u izvedbi gradskog kazališta iz Karlovca. Danas su pozvana sva djeca iz svih osnovnih škola, Oštra Luka, Bog Tolisa, Mahala, Orašje i Vidovice. Tako da evo očekujemo prepunu kinodvoranu na radost svih naših mališana. Dani kruha obilježeni u dječjem vrtiću u Domaljevcu. Dječji vrtić Domaljac povodom obilježavanja Dana kruha i Dana zahvalnosti plodova održao priredbu roditelja. Sudjelovalo je 22 djece sa roditeljima koji su nam poslije pripremili raznovrsne specijalitete. Domaljevcu, otkako je tu, reći za tetu Natu, ravnateljicu i tetu Marijanu, obe tete, da smo jako zadovoljni kao roditelji i da one svoju obavezu stvarno ispunjavaju maksimalno.
To bi bilo sve za večeras. Hvala vam za pozornost. Vidimo se i sutra u 20 sati.